jer već 11 godina općina Dragalić, osnovna škola Dragalić očekuje izgradnje jednodnevne dvorane za koju treba oko 5 milijuna kuna, općina je uložila u projektnu dokumentaciju, započela je radove na infrastrukturi da bi sačuvala valjanost građevinske dozvole i 11 godina ne da čeka općina i škola, čekaju djeca. 240 godina postoji tradicija školstva u Dragaliću, nakon 240 godina je sramota reći da još uvijek dvorana nema, da škola nema dvoranu, da djeca nemaju gdje obavljati tjelesni odgoj, da nemaju gdje se baviti športom. 240 godina školstva, ali još k tome treba dodati da je Dragalić bio okupiran, da je selo spaljeno, da je škola spaljena i da je to obnovljeno i da su se ljudi vratili. Ispada sad da su ta djeca kažnjena, da su ih roditelji kaznili što su se vratili u Dragalić jer se ne mogu baviti sportom kao što se to bave djeca u Zagrebu, Rijeci ili nekim drugim većim središtima gdje postoje dvorane i klubovi. Pa zbog te djece, zbog tih roditelja, mislim da nakon 11 godina čekanja zaslužilo da se ova dvorana izgradi, jer načelnik i općina puno ulažu tamo i kažu ulagat ćemo dok nas ima. To je poruka, ulagat ćemo dok nas ima. Ali ih je sve manje, ljudi odseljavaju. I ovo je dio demografske politike da sačuvamo život na tim područjima. I tražio sam da se skine sa sigurno obavještajne agencije, jer je to i sigurnosno pitanje. Ko će braniti taj kraj ako nema ljudi, ako nema mladih koji su sposobni braniti svoj kraj? Izgradimo dvorane i u Dragaliću, i u Babinoj Gredi, i Miholjcu. Puno je dvorana u Slavoniji koje su neizgrađene. Tražim glasanje.